Nije uopće boljelo, bilo je malo neugodno, ali puno manje nego što sam očekivala. Odlučila sam se za metodu Intralace Classic Eye Design. Bilo mi je bitno da odmah dan nakon mogu ići na posao, a nakon te metode oporavak je najbrži. Na prvom pregledu mi je doktor rekao za koje sve metode sam kandidat. Nakon što sam se odlučila za metodu, doktor mi je detaljno objasnio kako će operacija teći. Odgovorio mi na sva moguća pitanja, čak i na ona koja se ja nisam sjetila postaviti. Na prvoj kontroli, odmah dan nakon operacije, su mi rekli da oporavak teče onako kako treba i danas je druga kontrola, pa ćemo vidjeti. Imala sam već jednu kontrolu odmah dan nakon operacije, danas mi je druga i imam još 3 predviđene kontrole sljedećih 6 mjeseci. Nekoliko sati nakon operacije oči su mi bile jako suhe i osjetljive, ali tu su mi kapi koje je doktor preporučio puno pomogle. Već sam tu istu večer normalno vidjela i normalno funkcionirala. Dan nakon operacije sam odmah išla na posao, normalno oboljela svakodnevne aktivnosti i nisam osjećala nikakve bolove, niti imala ikakve smetnje. Život bez naočala je totalno drugi život, ogromna je razlika. Ja imam osjećaj kao da je novi život, nisam bila ni svjesna koliko detalja nisam vidjela, koliko boja nisam vidjela i evo već sad jedva čekam otići na more bez naočala, okupat se, vidjeti sve normalno i mislim da će ovo shvatiti jedino ljudi koji imaju dioptriju i ne vide dobro već dugo vremena. Tako da svi oni koji se dvoume, nisu sigurni ili jednostavno žele otići samo na pregled, apsolutno preporučam.